Evo, već sada imamo na terenu spremnu našu ekipu, tako da ćemo se malo preseliti u Šibenik. Dobro jutro, Luce. Ko je tvoj prvi gost? Dobro jutro, drage moje kolegice, i dobro jutro svim našim cijenjenim gledateljima. Moj prvi ranojutarnji gost je viši savjetnik za društvene projekte grada Šibenika, gospodin Josip Jurić, koji će nam danas nešto govoriti o projektu Pomoćnici u nastavi 4. Gospodine Jurić, dobro jutro i dobro mi došli u emisiju Pomalo. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Evo, nedavno je donesena odluka o financiranju projekta Pomoćnici u nastavi 4. O čemu se radi u tom projektu? Znači, grad Šibenik je uspješno aplicirao na natječaj Ministarstva znanosti i obrazovanja koji je objavljen u lipnju 2022. godine za osiguravanje pomoćnika u nastavi i stručnih komunikacijskih posrednika za učenike s teškoćama u razvoju pri uključivanju u odgojno-obrazovane ustanove, odnosno osnovne i srednje škole. Projekt se zove, odnosno projektni prijedlog je Pomoćnici u nastavi 4, što znači sugerira da je ovo već četvrti ciklus da grad Šibenik prijavljuje i hvala Bogu evo da će i provoditi takav, odnosno istovjetne projekte od 2016. godine. I znači donesena je odluka o financiranju i naš projekt je znači dobio zeleno svjetlo. Ukupna lokacija u odluci o financiranju je bila 153 milijuna kuna. I kad se doda još udio sufinanciranja jedinica lokalne i regionalne samouprave, težina odluke je 180 milijuna kuna. Možete li mi kazati na koncu konca koji bi bio cilj cjelokupnog projekta i koliko će pomoćnika u nastavi biti zastupljeno u svim gradskim školama? Znači, cilj projekta je pružanje podrške učenicima s teškoćama u razvoju pri njihovom uključivanju u redovni odgojno-obrazovni proces, odnosno redovne osnovne i srednje škole, na način da se zapošljavaju pomoćnici u nastavi, odnosno stručni komunikacijski posrednici, na taj način pomažu njima da prebrode te osnovnoškolske i srednjoškolske dane. Grad Šibenik ove godine izrazio potrebu za 46 pomoćnika u nastavi, jedni stručni komunikacijskim posrednikom, i moram reći da je to evo do sada od 2016. od kad se provode ovi projekti financirani iz ESF-a, da je to najveći broj. Na koji način će se ti pomoćnici u nastavi na neki način educirati za rad u školama, te isto tako pomoći djeci da se samostalno pripreme za tržište? Znači, oni imaju svoje edukacije koje moraju završiti da bi uopće mogli ući u odgojno-obrazovnu ustanovu, odnosno vršiti svoju podršku, odnosno pružati podršku učenicima. Te edukacije uključuju neke određene cjeline poput načina pružanja podrške, socijalizacija, interakcija s učenicima i tako. Znači, oni imaju svojih šest modula koji moraju obavezno položiti i dobiti uvjerenje, odnosno certifikat, da bi mogli odrađivati taj posao. Je li broj djece s teškoćama u razvoju porastao u odnosu na prošle godine? Da, sad, nažalost, takva je tendencija u cijeloj državi, pa tako i u gradu Šibeniku, u naših 9 osnovnih škola. Eto, 2016. kada se prvi put provodili projekti financirani iz Europskog socijalnog fonda, imali smo potrebu za 20, odnosno iskazali smo potrebu i dobili projekt za 28 pomoćnika u nastavi, pa nakon toga u sljedećem četverogodišnjem projektu je bilo iskazana potreba za 40, prošlogodišnji projekt je imao težinu od 42 pomoćnika, jednog stručnog komunikacijskog posrednika. Evo sada imamo već na početku školske godine potrebu za 46 pomoćnika u nastavi i jedni stručni komunikacijski posrednik. Međutim, iskustveno do sada već znamo da će kroz školsku godinu, pogotovo početkom drugog polugodišta, još neka djeca, odnosno njihovi roditelji i stručne službe izraziti potrebu za dodatnim pomoćnicima. Tako, samim time, kako je najviše pomoćnika uključeno u ovaj projekt, samim time je njegova vrijednost najveća, pa tako je vrijednost ovogodišnjeg projekta ukupno 2 milijuna 265 tisuća i 90 kuna. Od toga je više od 1 900 tisuća kuna bespovratnih sredstava koji se financiraju iz Europskog socijalnog fonda i državnog proračuna u omjeru 85%-15%, dok je sufinanciranje, odnosno financiranje grada Šibenika veće od 300 tisuća kuna.
Dobro, možete li mi kazati još što će se dogoditi sa pomoćnicima u nastavi, odnosno s ovim projektom, nakon 2023. kad ovaj projekt na kraju krajeva istekne? Pa, vjerovatno, kada se sada objavi novi operativni program, novo razdoblje, ESF plus, odnosno Europski socijalni fond prestaje, mijenja ga Europski socijalni fond plus, mi se nadamo da će se ovakvi natječaji nastaviti od strane ministarstva. Nadamo se da će i nekakva ta financijska korist, odnosno plaće za pomoćnike, ići prema gore, jer evo, ovo operativno razdoblje je rađeno za razdoblje 2014-2020. Planirano je samim time vjerojatno 2013, ako ne i ranije, a od tada do danas se znatno stvari promijenile, evo, i sada smo svjedoci velike inflacije, tako da se nadam da će u sljedećim razdobljima i ta financijska korist, odnosno plaća samih pomoćnika, ići prema gore, odnosno da će njihov status i materijal prava biti bolje. Ja se isto nadam. Gospodine Jurić, hvala vam lijepa na razgovor. Hvala vama. Eto, dragi moji gledatelji, grad Šibenik za sada ima 47 pomoćnika u nastavi, a ja ću vam reći još samo jedno. Šibenić je samo naprijed sa svojim radom i rezultatima. Bravo, draga Luce, uvijek nekako podižeš atmosferu.